Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. Dioni ili partitivni genitiv stoji uz riječi koje označavaju količinu. To su obično imenice i prilozi, mjeru ili uz brojeve. Na primjer, nekoliko papira, mnoštvo đaka, čaša vina, dvoje djece. Može da stoji i uz glagole, a tada označava neodređeni dio nečega. Na primjer, zatražiti mlijeka. Takav genitiv dolazi i u sintagmama, čiji je glavni član pridjev, kao na primjer željan uspjeha. Posebna vrsta dionog genitiva stoji uz riječi koje označavaju igre i naziva se genitivom igre, kao na primjer igra šaha. Slovenski genitiv dolazi u odričnim konstrukcijama na mjestu akuzativa u službi pravog objekta, na primjer u rečenici ne treba nam hljeba. Vremenski ili temporalni genitiv označava vrijeme zbivanja i ima ulogu priloške odredbe. Na primjer, bilo je to prošle sedmice. Genitiv svojstva ili kvalitativni genitiv označava svojstvo predmeta ili njegovog dijela. Na primjer, mladić duge kose. Upotrebljava se isključivo sa pridjevskim riječima, jer, na primjer, umjesto mladić duge kose ne može se reći mladić kose. Pod vrstom kvalitativnog genitiva smatra se genitiv dobi, na primjer, žena srednjih godina. U njemu se sastaju vremensko i kvalitativno značenje, pa je to zapravo kvalitativno-vremenski genitiv. U njemu se kvalitet, svojstvo predmeta, izriče vremenskim obilježjima. Crnogorski bez predrasuda. Dioni ili partitivni genitiv stoji uz riječi koje označavaju količinu, mjeru ili uz brojeve. Na primjer, nekoliko papira, malo vremena, mnoštvo đaka, čaša vina, litar mlijeka, kilogram voća, dvoje djece, 1000 odgovora. Može da stoji i uz glagole, a tada označava neodređeni dio nečega. Na primjer, zatražiti mlijeka, dodati soli, pozajmiti novaca. Takav genitiv dolazi i u sintagmama, čiji je glavni član pridjev, kao na primjer željan uspjeha, pun vrlina, vrijedan pažnje. Posebna vrsta dionog genitiva stoji uz riječi koje označavaju igre i naziva se genitivom igre, kao na primjer igra šaha, igranje rukometa, igra mačke i miša. U odričnim konstrukcijama na mjestu akuzativa u službi pravog objekta upotrebljava se slovenski genitiv. Na primjer, ne treba nam hljeba, ne gledao sunca, dugo nije vidio sestre i tako dalje. Vremenski ili temporalni genitiv označava vrijeme zbivanja. Na primjer, bilo je to prošle sedmice, ove noći svake godine, prošlog ljeta, sljedeće zime 2005. godine. Genitiv svojstva ili kvalitativni genitiv označava svojstvo predmeta ili njegovog dijela. Na primjer, mladić duge kose, starica niskog rasta, glumac velikih mogućnosti, ptica dugog vrata. Pod vrstom kvalitativnog genitiva smatra se genitiv dobi, na primjer, muškarac srednjih godina, djeca ranog uzrasta i sl. Crnogorski bez predrasuda. Ja govorim crnogorskim jezikom i zadovoljna sam što je konačno nakon toliko godina naš jezik dobio pravo ime i pravo značenje. Valjda sam se čudio što to slovo žir i šir ne uvedu. Tako smo vas da pričali, baš mi je čudno bilo, ali sad neka su ga veli, bravo im da. Predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić naglašava da crnogorski jezik ne govori samo crnogorski narod, kao što se, kako kaže, pokušava predstaviti, već svi u Crnoj Gori, Crnogorci, Srbi, Bošnjaci i Albanci. Krivokapić kaže da je to narodni jezik Crne Gore koji je konačno dobio ime, koje je Novosadskim sporazumom bilo neopravdano ukinuto. Mislim da će taj jezik biti ono što ujedinjuje Crnu Goru. I dobro da ga naša djeca počnu izučavati onakav kakav jest. Živ, bez ikakve presije. Veliki uspjeh što je ostavljena mogućnost da se sačuva standard koji postoji po Novosadskom sporazumu, ali kako se tako zbori u životu, u porodicama, to više neće biti grijeh, nego se možemo slobodno zboriti naš jezik bez normativne prisile. Oni koji govore drugačije svakako će tu naći svoj iskaz i ta širina, to bogatstvo crnogorske i normiranja su izuzetno važni i pokazuju da jezik nije stvar norme, nego je jezik stvar života
kulture, kao što je crnogorska kultura u sebi integrisala u svom kodu i 3 velike konfesije, netipično za Balkan, netipično čak i za Evropu, i islam, i pravoslavlje, i katoličanstvo, tako i crnogorski jezik integriše u sebi narod u Crnoj Gori. Crnogorski, srpski, bosanski, bošnjački, albanski, pa čak i hrvatski. Mada Hrvati imaju tu svoju dalmatinsku verziju koja se teško oslobađaju, koja je i na moj jezik uticala. Crnogorski bez predrasuda. Svaka država, pogotovo ove naše bivše Jugoslavije, sve imaju po zvanju države svoj jezik. Zašto da nemamo mi? Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.